Početkom veljače na adresu Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa stigla je anonimna prijava na račun zamjenice gradonačelnika Orlande Tokić. Iako je u prošloj provjeri povjerenstvo odlučilo da Tokić nije u sukobu interesa vezano za slučaj Primorje gradnje i navodne afere Okrajak, anonimna prijava ponovno se tiče tog slučaja, ali i drugih projekata na kojima je zamjenica radila dok nije stupila na javnu funkciju. Ono što je zanimljivo, da osoba koja je prijavila nije imala dovoljno hrabrosti nego je odlučila biti anonimna. Ali evo, to sve skupa dolazi iz iste kuhinje, dakle ljudi koji nemaju pametnijeg posla nego bave se glupostima, umjesto da evo možda pri pomoću gradskoj upravi pa da zajedno sa nama pokrenu nekakve projekte koji su važne za interes grada i za naše sugrađane. U javnosti su se pojavile informacije kako je prijavu navodno podnio prvi čovjek dubrovačkog SDP-a, a gradonačelnik ističe, toga ne bi čudilo. On je inače glavni lik u Muppet showu naše oporbe i evo, što reći, dakle nije čak, ne znam je li to gospodin Barač napravio, ako je i napravio da jedan čelnik oporbe podnese anonimnu prijavu, to upravo odgovara Muppetima. Na ponovne prozivke oko istoga i upiranje prstom oporbe koja, kako kaže, reciklira teme, osvrnula se i Orlanda Tokić. To je jedna zloća, odnosno tendencija na diskreditiranje mene kao osobe. Koji su razlozi tome? Koji su razlozi zašto je to sve skupa anonimno i zašto određene osobe nemaju dovoljno hrabrosti da iza svoga mišljenja stanu sa svojim potpisom, neću uopće ulaziti u to i nemam se ovaj put namjeru niti uzrujavati na tu temu. Život ide dalje, povjerenstvo će odraditi ono što je njima posao i moraju reagirati određenom prijavi. Ja ću nastaviti raditi svoj posao i na kraju ćemo vidjeti što će biti napisano. Pojedini mediji danas su objavili kako grad Dubrovnik nije dostavio potpunu dokumentaciju u prvoj istrazi povjerenstva, no to je netočno. Grad je na navode reagirao, a iz priopćenja povjerenstva jasno je vidljivo da je nepotpuna dokumentacija navod anonimnog izvora koji je podnio prijavu, a ne činjenica. Na osnovu anonimne prijave u kojoj prijavitelj tvrdi kako grad Dubrovnik nije dostavio cjelokupnu dokumentaciju u slučaju Primorje gradnja, povjerenstvo je od grada Dubrovnika ponovno zatražilo dokumentaciju u istom slučaju. Napominjemo kako je grad Dubrovnik predao potpunu dokumentaciju u navedenom slučaju, te kako prema informaciji koju smo dobili iz povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, nikad niti nije navedeno da grad Dubrovnik nije dostavio cjelokupnu dokumentaciju, već je u njihovom priopćenju jasno navedeno kako to tvrdi anonimni prijavitelj. Je nevjerojatno kako netko ko nema i ko nije imao uvid u dokumentaciju koju sam ja poslao povjerenstvo sukob interesa, tvrdi da nije sve dostavljeno. Obzirom da su šuškanja u Jadranu Baraču došla i do Frankovića, on mu je poslao jasnu poruku. Ljubomoravan je uvijek veliki problem i onda ona, ukoliko je čovjek ljubomoran, iz čovjeka izvlači sve ono najgore, nažalost. Dakle, potrebno je gospodinu Baraču samo širiti ljubav prema sebi i bližnjima i lakše ćemo biti. U razgovoru za Dubrovačku televiziju Orlanda Tokić istaknula je kako bi oporba trebala zaista ukazivati na neke stvari, no ovo što čine je već po njoj smiješno. Povjerenstvo je svoj posao prošli put vrlo brzo odradilo, a ako ovaj slučaj bude onakav kakvim se pokazuje već na početku, jasno je tko će se zadnji smijati.